čas nove agonije. Ljubljeni sinovi, živite ove časove u dubini mog bezgješnog srca, kako biste mogli prodati sa mnom u goruću peć neizmjerne i milosrne ljubavi, mog sina Isusa. Kako li je on u svom životu očekivao ovaj čas? Veoma sančezno čezno blagovati ovu pasu s vama prije svoje muke. Veliki je četvrtak, to je dan ustanove Euharistije ovaj veliki sakramenac stvarno uprisutnjuje Isusa među vama, da bi obnovio mistično svoju žrtvu novog i vječnog saveza i da bi se darovao u osobnom zajedništvu života s vama. To je i dan ustanove svećeništva. Ono se trajno vrši po njegove zapovjedi koje je dao apostolima i onima koji ih nasjeduju u vršenju svete službe. Ovo činite meni na spomen. Ovo je vaš dan, ljubljeni sinovi. Nebeska vas majka gleda s osobitom bolnom zabrinutošću u trenutku u kojem ujedinjeni u slavljenju s vašim biskupima obnavljate preuzete obaveze na dan vašeg svećeničkog ređenja. Kolike su opasnosti koje vas okružuju i zamke koje pred vas stavlja moj protivnik, zatim varke svijeta u kojem živite i teškoće koje otežavaju vjerno vršenje vaše službe. Ustanovi Euharistije odmah se pridružila krvava i strašna agonija u Gecemaniju za vrijeme koje je Isus ostao sam. U trenutku najveće potrebe da mu se pomogne i ohrabri ga, iskusio je okrutnu napuštenost od svojih, te je bio izdan od jude i zatajen od Petra. A koliko je danas među mojim ljubljenima onih koji bježe i napuštaju Isusa i crku, jer su se dali zavarati privlačnostima svijeta u kojem žive – koliki među njima izda Isusa tjerani željom da budu bolje prihvaćeni i da u potpunosti slijede ukuse i ideologije vašeg vremena, koliki ponavljaju gest Petra koji je zanijekao učitelja zbog plašivosti i straha, da nas se mnogi boje ne izgledati u skladu s vremenom i ne biti na liniji kulturnih zahtjeva koji su danas u modi. Ovog velikog četvrtka dopustite da vas nebeska majka skupi očinjak svog bezgješnog srca, da bi vas oblikovala da budete sve vjerni Isusu i njegovu evanđelju. Budite ponizni, jaki i hrabri. Ne dopustite da vas zahvati strah ni obeshrabrenje. Noć zabude, otpada i nevjernosti, konačno je siša na svijet u crkvu. Mistično tijelo Isusovo živi čas svoje nove bolne agonije. Zato se ponavljaju danas na mnogo veći način iste geste od nekada – napuštanje i bježanje, odbacivanje, nijekanje i izdaja. Vi mali sinci, oblikovani u bezgrešnom srcu svoje nebeske majke, poput ivana Apostola, bdite u molitvi i pouzdanju u vrijeme ovih bolnih časova ovog novog velikog četvrtka.